Hej, ja sam Marin Šestak, a vi gledate Harvest Ivanec. Današnja tema je zašto zapravo postoji samo jedan Bog, Bog Biblije. Mnogi tvrde da su sve religije svijeta u konačnici jednake, da su im temeljne i suštinske ideje i doktrine zajedničke, a da se samo površinski razlikuju. Ali to je činjenično krivo. Religije se suštinski jako razlikuju, a samo površinski se negdje dodiraju u nekim idejama. Zapravo svi svjetonazori koji postoje mogu se svrstati u samo 3 grupe, i to na vrlo osnovnoj razini. U prvu grupu spadaju one religije koje smatraju da samo svemir postoji, a tu spadaju i naturalizam i ateizam. Dok u drugu grupu spadaju religije i svjetonazori koji smatraju da samo Bog postoji. To su pretežito istočne religije koje će vam reći da je sve Bog, da je Bog u svemu ili sve je dio Boga i tako dalje. A tu često imate i više božanskih bića. I sad imate treću grupu koja govori da i Bog i svemir postoje, to jest da je Bog jedan i da je on stvorio svemir i sve ostalo. A tu spadaju judaizam, kršćanstvo i islam. I već tu vidimo da se religije na osnovnoj razini jako razlikuju. Naš odgovor na pitanje zašto stvarno postoji samo jedan Bog, Bog Biblije, nalazi se u ovoj trećoj grupi, Bog koji je stvorio svemir. I ovdje nalazimo pitanje koje je zajedničko tim 3 religijama. A to je kako čovjek može biti dobar ili pravedan pred Bogom. Kako može ući u zajedništvo s njim u raj nakon ovozemaljskog života. To jest kako imati mir s Bogom. I sad kad postavite to pitanje i odete od doktrine tih 3 religija, vidite da zapravo postoje samo 2 religije. Religija djela i religija milosti. Evo da vam ilustriram. Odete do pravog, iskrenog i revnog muslimana i upitate ga: kad bi sada umro, gdje bih završio? On bi vam odgovorio: u raju. Zašto? Pa zato jer sam čitao Kuran, odradio sam sva hodočašća, molio sam, ja sam pravedan čovjek, ja sam dobar čovjek. Zatim odete do ortodoksnog Židova i upitate isto pitanje: gdje bi ti završio? On bi rekao: pa u raju. Pa zašto? Pa zato jer volim Božji zakon, postim, molim, pravedan sam čovjek, bojim se Boga i čekam Mesiju. Ok, i to je razumljivo. I sad odete pravom kršćaninu i upitate ga isto pitanje: gdje bi ti završio? A on bi vam odgovorio ovako: u grijehu sam začet, u grijehu sam i rođen, grijeh je dio mene. Već od malih nogu krenuo sam putem od Boga. Prekršio sam sve njegove zakone i standarde koje sam mogao. Ono što nisam rukama i djelima, to sam umom, mislima, žudnjom i srcem prekršio, znači sve. I sad bi ostali zbunjeni. Rekli bi: razumijem Gospodu prije vas. Oni idu u raj zato jer su se naradili za to, oni su to zaslužili, oni su dobri ljudi i Bog im je sad dužan to dati. A vi mi govorite da idete u raj, a nemate nikakvog razloga biti tamo. Zašto bi ti takav otišao u raj? Koji je temelj te tvoje lude nade i izjave? A pravi kršćanin bi odgovorio ovako: idem u raj zbog vrlina, zasluga i života Isusa Krista, mog Gospodara i Boga. I zato kod mene nema hvaljenja, jer se nemam čime hvaliti. Moja sva nada je u mom Bogu, a ne u mojim dijelima i postignućima. Moja nada se ne temelji na ničem manjem od Isusove krvi, pravednosti, njegovom potpuno kompletnom dijelu spasenja, mom legalnom otkupu na Božjem sudu. Vidite, sve religije ovog svijeta, osim kršćanstva, imaju tu zajedničku stvar. Bazirane su na dijelima. Čovjek se mora dokazati pred Bogom i zaslužiti svoje pravo da bude sa njim. Čini to i to, drži se tih i tih pravila i propisa i bit ćeš ok. Ili možda ćeš uspjeti. Dok pravo kršćanstvo govori: ne, Bog je pravedan, ti si prekršio njegov zakon i za to postoji kazna. Pravda mora biti zadovoljena. Bog ne može poreći svoju pravednost i svetost čak niti u ime ljubavi. I zato se on sam morao pozabaviti sa time i učiniti nešto da bi ljudi mogli imati slobodan pristup njemu. I umjesto da izlije svoju svetu pravdu nad svima koji su prekršili njegov zakon ili počinili bilo kakav grijeh, a to su svi ljudi igdje ikad, on je sam postao čovjekom i preuzeo tu kaznu na sebe. Zbog svojeg savršenog života na zemlji, ljubavi prema Bogu Ocu, on je zadovoljio Božju pravednost i svetost iz njegov zakon. I sad se griješnici preko njega mogu vratiti k Bogu, ali jedino u pokajanju i poniznosti i da zavape: ne ja, nego ti, ne moj život, nego tvoj život. Čovjek očajnički treba Božju intervenciju i Bog je to učinio i to možete naći samo jedino u kršćanstvu. U svakoj drugoj religiji to izgleda ovako: ko da ste došli na plac i sad stavite na vagu dobra djela, loša djela i sad di prevagne, tu idete.
Pa to je bajka, to je nerazumno i nelogično. Ok, ali zašto je to nerazumno i nelogično? Pa dobro, probajte to na našem ljudskom sudu. Recite, časni sude, ja jesam kriv po ovom zakonu, po tim pravilima, ja sam kriv za ta djela, ali vi ste dobar sudac, pun ljubavi, ja imam puno više dobrih djela, ja sam dobra osoba, pa nemojte me staviti u zatvor, ja znam da me ne budete stavili u zatvor zbog toga. Probajte. U drugim religijama u konačnici nemamo tu sigurnu i čvrstu nadu, jer na kraju samo taj Bog ili sila znaju što će biti, kako će biti presuda i da li će biti poštena. Dakle, vidimo da jedino Bog Biblije jasno i detaljno ljudima daje do znanja kako se čovjek može spasiti. Tako da nitko ne bi bio nesiguran u to i da ne bi mogao reći nisam znao ili nisam razumio. Sve je jasno ko dan. I ostaje pitanje, da li ti želiš biti gospodar Bogu koji te je stvorio i ti mu postaviti svoje pravedne i svete uvjete pa da on bude tvoj sluga kroz tvoj život, ili želiš da on bude tvoj gospodar, a ti njegov sluga, a po Isusu Kristu čak i njegov sin. Ako imate bilo kakva pitanja, slobodno nas kontaktirajte putem Facebooka ili maila, ili čekajte nastavak ove teme zašto stvarno postoji samo jedan Bog, Bog Biblije.